Nalazimo se možda na najljepšem mjestu u općini Brinje. Uz načelnika pridružila nam se i direktorica turističke zajednice općine Brinje, Danijela Vranić. Danijela, dobro nam došli u Đir. Hvala, dobro nam došli u Brinje. Hvala vam lijepa. Načelniče, gdje smo mi to prekrasno izgleda? Nalazimo se pred zgradom Sokolca koja datira iz 14. stoljeća, odnosno kraj 14. početak 15. Zgrada je se pred par godina završila rekonstrukcija i sad se nalazi u vrlo lijepom stanju, kao što i vidite. Direktorice, i se ovdje održavaju kakvi koncerti? Ovo ovdje je fenomenalno. Naravno da se održava. Imamo svake godine rock koncert, 80. su godine, to su stari bendovi, minimalno 5 bendova koji nas zabavljaju cijelu noć. Imali smo poetsku večer. Imamo razna događanja, isto koja se u kombinaciji s njim stvarno dovedu na višu razinu. Sad da se malo vratimo na ovaj vaš dio, turistički dio. Koliko gostiju ovdje dolazi? Je li prepoznato Brinje kao turistička destinacija? Pa Brinje je još uvijek u razvoju. Znači, turizam je kod nas u počecima, možemo reći. Iako svake godine imamo sve više i više privatnih iznajmljivača, znači smještaj nam se povećava. Trenutno imamo oko 88 kreveta, dva hotela, ovo drugo su sve privatni iznajmljivači. Imamo znači, restorane, imamo stvarno veliku gastronomsku ponudu, lička hrana je među najtraženijima tu. Šta bi vi načelniče meni izdvojili, evo, da ja recimo probam kad dođem ovdje u Brinje? Pa jedno staro naše jelo brinsko to je zelje i meso. Za ove hladne vremena to vam preporučavam. Dobro dođe. Dobro dođe. Direktorice, koje hotele ovdje imamo da ih spomenemo? Imamo hotel Lika Sjever i hotel Lika Jug, svaki po 12 kreveta, imaju 4 zvjezdice, stvarno su kapacitetom mogu primiti veća događanja gore, stvarno su veliki. Što se tiče privatnih iznajmljivača, ima li ih? Ima. Ima li recimo kuća za odmor? One su sad u Hrvatskoj jako popularne. Ima. Više manje su to iznajmljivači koji imaju apartman 2, ali imamo par kuća za odmor koja su sređena na način da prikazuju prijašnje kako se živjelo i starinski način uređenja je. Sada recimo ja dođem ovdje na nekoliko dana, odsjednem da li u privatnom smještaju ili u nekom od hotela. Što bi ja ovdje na području vaše općine mogao sve pogledati da bude zanimljivo meni i ostatku moje obitelji? To sad sve ovisi o vašim preferencijama, ali recimo imamo različitu kulturnu baštinu. Znači naš simbol je ova kapela Svetog Trojstva. Imamo 2 kapele u Brinju koje su također iz 14. stoljeća. Imamo prirodnu baštinu u kojoj se može i pogledati i znači spilje. Imamo Rokinu bezdan koja je jama jako zanimljiva speleolozima. Imamo znači, jezero Brodić gdje se može ribolov vršiti. Imamo lovni turizam, vjerski, različita događanja imamo širok spektar. Načelniče, kako podignuti još da bude Brinje turistički jače? Pa gledajte, u razgovoru sa direktoricom došli smo do zaključka da moramo malo seoski turizam podignuti. Imamo puno OPG-a koji bi se morali uključiti i participirati na europske novce i dati da seoski turizam bude jači kod nas. Tu imamo dosta prostora. Bi još nešto dodali? Ne, stvarno načelnik je rekao da imamo puno OPG-a, ali nijedan nema nikakvo zaprimanje gosta, niti za izložbeni prostor nema. Tu bi se stvarno dalo razraditi tipa cesta ličkog sira škripavca i ličke rakije, po čemu smo stvarno poznati, tako da evo ima puno planova. Danijela, hvala vam lijepa, želim vam puno uspjeha u radu i da iskoristite ove prirodne ljepote i znamenitosti kako da privučete domaće, tako i strane turiste. Hvala vam. A mi nastavljamo dalje sa Đirom po ovoj prekrasnoj općini.